Prekrasno. O, hvala. Ti si zbilja očaravajuće najljepši demon kojeg sam ikada vidio. Ja nisam demon. Ja sam Mavka. Ja sam duša šume. Wow. Zašto si upao nepozvan? Jedna čudna žena mi je ponudila veliku nagradu da pronađem poseban list. U šumi. Iza mračnih planina. Priđi bliže. Jeste li pronašli stablo? Gdje je taj smrdljivi seljačić? A možda bi mogao svirati svoju glazbu meni? Ne shvaćaš li koliko protuzakonito je ovo? Ove godine Ovaj čovjek nije ništa drugačiji od ostalih. Izdaćete. Nevjerojatno. Lukas je bio na izvoru života. Postoji samo jedan način da se zaustavi to zlo. Napasti prvi! 2 svijeta, Idi, ne vraćaj se nikad. jedno srce, Volim to što kamo god pogledaš ti vidiš dobrotu, Mavka. jedna pjesma, Ali napravila si istu pogrešku kao ja jednom. samo jedan izbor. Ljudi i šuma. Vatra i mržnja. Bez kraja. Mavka, čuvarica šume. Uskoro, distribucija Blic.